Dobrodošli i hvala vam što svojim srcem i vizijom doprinosite miru u svijetu. Sjednite udobno, pa ćemo započeti s jednostavnom tehnikom relaksacije Heartfulness. Nakon što se budete opustili, vodit ćemo vas kroz Heartfulness meditaciju. Meditirat ćemo zajedno u tišini da osjetimo mir koji izranja kada pažnju usmjerimo prema unutra i uronimo duboko u srce. Meditacija će završiti kada čujete to je sve. Nakon što završi, molimo vas da ostanete sjediti u tišini još neko vrijeme kako biste se uskladili s tim što osjećate. To će vam pomoći da upijete to što ste osjetili i da proširite atmosferu mira koju stvaramo meditirajući zajedno. Sjednite udobno i zatvorite polako, blago oči. Započnite s nožnim prstima, pomičite ih pa osjetite da su opušteni. Osjetite kako se umirujuća i iscjeljujuća energija zemlje uspinje do nožnih prstiju, stopala i gležnjeva. Potom se penje do koljena te vam opušta donji dio nogu. Osjetite kako se energija zemlje diže duž nogu do bedara i opušta ih. Sada duboko opustite kukove, donji dio tijela i struk. Opustite leđa, od trtice do ramena, čitava su vam leđa opuštena. Opustite grudi i ramena, spustite ramena pa osjetite da su opuštena. Opustite nadlaktice, podlaktice, šake i ruke sve do vrhova prstiju. Opustite vratne mišiće, a potom upravite pažnju na lice. Opustite vilicu, usta, nos, oči i uši. Mišiće lica, čelo, sve do vrha glave. Sada vam je čitavo tijelo potpuno opušteno. Prijeđite sada čitav sustav od vrha glave do nožnog prsta, a ukoliko vas bilo koji dio tijela smeta, napet je ili bolan, uronite ga još neko vrijeme u iscjeljujuću energiju zemlje. Kada ste spremni, usmjerite pažnju na srce. Ostanite na kratko u njemu i osjetite se uronjenima u svjetlost u srcu.
Sada ćemo zajedno meditirati i pretpostavite da vas izvor svjetlosti koji je već prisutan u vašem srcu privlači prema unutra. Opustite se blago u tom osjećaju, a ako opazite da vam je pažnja odlutala ka drugim mislima, nemojte im se suprotstavljati niti ih zadržavati. Pustite ih i samo podsjetite da meditirate na izvor svjetlosti u srcu. Uronite dublje. Ostanite uronjeni u srce dok ne čujete da je meditacija završena.
To je sve. Ostanite zatvorenih očiju još za neko vrijeme, usklađeni s osjećajem, s tim što osjećate. Upijte mir kojega ste osjetili. I sada zamislite da se taj mir širi prema vani, prema svima i svemu oko vas. Te da obuhvaća čitav svijet. Kada otvorite oči, zaustavite se na trenutak, pa uživajte u tom iskustvu. Hvala vam što širite mir diljem svijeta.